Građani Bora kažu da Dankin otac s kojim živi Ivana nije biološki otac Danki Ilić, već očuh. Pravi otac joj je iz Bosne i sve više se priča da je možda majka njemu dala dijete. A dvojica radnika iz vodovoda ili su dobili novac ili su im sve smjestili. Postoji i treća verzija koju je izbio Blažo Marković na gostovanju u emisiji Puls Srbije, što se tiče ovoga svega ja sam već o tome govorio. Ono što je novo vezano za ovaj tragičan slučaj je to što su sada neka druga lica pohapšena. Jedan od osumnjičenih se brani čutanjem dok je drugi prznao. Sada imamo predistražni postupak i ne znamo da li su validni iskazivi, rekao je Marković, okolnost da osumnjičeni priznaju zločin, ali ne žele ili nisu u stanju da se sete gdje je ostavljeno telo devojčice Marković je komentarisao na sljedeći način i Postoji alkoholna zaboravnost. Od straha šta su uradili dešava se i to zamislite, a naravno ja sve ovo govorimo kao pretpostavku, dakle hipotetički, jer mi pouzdanih znanja još uvijek nemamo. Da su oni telo male devojčice stavili u dve ili više kesa i da ne znaju ni sami šta su uradili i da se uopšte ne sećaju šta su uradili. Tamo ima svačega deponija, svega. Oni se toga zaista možda ne mogu setiti. Sad verovatno psiholozi rade s njima, može da se desi i ono što sam ranije rekao. Možda ovo klizi krivičnog zakonika lažno prijavljivanje krivičnog dela prim. Nov zbog popularnosti i senzacionalizma, a to je prijavljivanje lažnog krivičnog dela, veđ da su prijavili nešto što nisu uradili. Sve su opcije u opticaju.